Ivane, za 10 dana braniš naslov europskog prvaka. Kako se osjećaš uoči ovog izazova? Pa evo, trenutno smo na pripremama u Daruvaru, sutra putujemo doma, malo se osjeća umor, ali mislim da će to sve fino slegnuti do puta i da ću biti u potpunosti zdrav i spreman i pokušati obraniti titulu prvaka Europe. Lani si u Zadru pomalo neočekivano zapravo osvojio taj naslov europskog prvaka. Kako danas s odmakom gledaš na taj veliki uspjeh? Pa da, evo, sad sam tek postao i svjestan tog uspjeha. Ove godine će mi biti sigurno puno teže. Prošle godine malo tko je očekivao da ću ja osvojiti naslov, ali ove godine me sad već svi i znaju, vjerojatno su me i proučavali, tako da će biti puno teže ovaj put ponoviti rezultat, ali evo, ja se nadam da će to biti dobro i da će medalja biti u mojim rukama. A naslov europskog prvaka, je li ti u ovom trenutku motivacija dodatna ili dodatni teret? Pa sigurno da se osjeća malo teret. Teret je uvijek, bez obzira na bilo koje natjecanje europsko, svjetsko, uvijek ima neki pritisak, ali evo sad mi je sigurno malo još i teže, ali s obzirom na godine iskustva i staža u karateu, mislim da ću ja to ipak dobro iznijeti i da će sve biti u najboljem redu. Kako su bile pripreme za tvoje europsko prvenstvo? Pa evo, osim priprema u klubu, imali smo i pripreme u reprezentaciji, ali evo, najviše smo se pripremali nekako kroz ta natjecanja. Imali smo balkansko, državno, pa 2 Premier lige i iz natjecanja u natjecanje se forma podizala i mislim da je sad na jednoj dobroj razini i da će to biti na europskom prvenstvu kako treba. Što mislite o konkurenciji? Pa konkurencija je kao i prošle godine iznimno jaka, možda još jača nego prošle godine, dolaze još mlađi, još bolji momci, tako da oni su gladni, željni uspjeha i sigurno će se biti teško nositi i boriti s njima, ali evo, s obzirom na svoje iskustvo i mislim i dobru formu, nadam se da ću ponoviti neki dobar rezultat od prošle godine. Ne mora biti prvo mjesto, ali evo, medalja bi bila sasvim dobra. Ima li nekog koga možete imenovati kao najveća konkurenta? Pa, ima tu dosta jako dobrih boraca, čak i olimpijskih medaljaša u mojoj kategoriji, ali evo, trenutno mislim da su tu najnezgodniji meni, Belgijanac i Crnogorac nekako, koji mi nikako ne pašu. Uz njih su tu naravno i Italijan od prošle godine, novi Turčin, još jedan mlađi, još bolji, tako da ima tu 10 kandidata za medalju. A što bi za vas značilo obraniti europski naslov i potvrditi da pobjeda u Zadru nije bila slučajna? Pa sigurno bi mi značilo puno, kao što sam već i rekao malo prije, ali ne bi se opterećivao s tom obranom naslova. Svakako mi je prioritet medalja, koja god bila, ja ću biti sretan. Nakon Armenije kreće zapravo, to jest nastavljaju se pripreme za svjetsko prvenstvo. Kakva su očekivanja zapravo i od svjetskog prvenstva koje je krajem godine? Pa da, svjetsko prvenstvo je u Egiptu. Očekivanja su i zato naravno da se prvo plasiram. Vrlo sam blizu da se direktno plasiram. Imamo još jednu Premier ligu koja će biti u Rabatu. Ali evo, ovdje na europskom prvenstvu već možemo plasirati, znači osvajači medalja idu direktno na svjetsko prvenstvo, tako da se nadam da ću već nakon europskog prvenstva znati putujem li na svjetsko prvenstvo. Hvala Ivane i sretno. Hvala vama.